U zagorskim selima održana je uvodna konferencija projekta međusuradnje koji provodi 6 lagova sjeverozapadne Hrvatske pod nazivom Skrivena blaga ruralnog turizma. Nekakav opći cilj ovog projekta je poticanje te međusektorske suradnje i u biti sustavni razvoj ovog kontinentalnog sjeverozapadnog ruralnog turizma koji je često još uvijek nekako zapostavljen u nekakvim nacionalnim okvirima i koji u biti nekako zaista obiluje tim skrivenim blagima, samo treba, recimo to tako nekakvim rječnikom ovog projekta, zaviriti u tu škrinjicu i izvući van sva ta prirodna i kulturna dobra i blaga i nekako ih na pravi način valorizirati i približiti turistima, tako da i oni u biti mogu svi skupa vidjeti da zaista se tu ima što za doživjeti i da je to zaista ovdje jedan kraj, kao što i sami možete vidjeti, baš onako bogat turističkim sadržajima. Još bih istaknuo da je ukupna vrijednost ovog projekta 1.332.000 kuna, a sufinanciranje europskim sredstvima iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. Iako svaki lag, to jest lokalna akcijska grupa, djeluje za sebe, u ovom projektu njih 6 pronašlo je zajednički interes. Ova ideja za ovaj projekt je u biti došla od naše voditeljice našeg laga, Tajane Broz, koja evo danas nije mogla biti sa nama zbog drugih obaveza. I kao njena inicijativa kolegice Maje Čičko iz laga Save. I evo onda su se tu nadovezali i drugi partneri, zato što su nam evo i u biti bliski geografski po nekim sličnim ciljevima i strategijama, tako da eto, povezali smo se i zaista evo okupilo se 6 sjajnih lagova. Obzirom da smo svi dobili sredstva za projekt suradnje, mogli smo birati hoćemo li surađivati sa lagovima na području Republike Hrvatske ili ćemo ići van naših granica. Obzirom na kratko vrijeme koje nam je zapravo još ostalo za provedbu i zapravo zahtjevnost dokumentacije, kao i nekakve ideje koje smo imali što zapravo želimo postići projektom i kakav projekt želimo provoditi. Došlo je do suradnje prvobitno sa lagom Zagorje Sutla, gdje sam sa kolegicom imala priliku osmisliti ovaj cijeli projekt. Osmislili smo sve aktivnosti i naknadno smo u projekt pozvale partnere prvobitno Zelene Brege i Prizak, obzirom da imaju identične razvojne mogućnosti kao i određene slabosti kao i naše područje. A Međimurske lagove, Međimurske dole i Brege i Mura Drava pozvali smo u projekt obzirom da svojim primjerom mogu pokazati svim našim potencijalnim kao i postojećim turističkim subjektima kako i na koji način još bolje iskoristiti potencijale kojima raspolažemo. Već su provedene brojne aktivnosti u sklopu ovog projekta, a nakon završetka uvodne konferencije nastavljaju u istom ritmu. Ono što nam slijedi je set radionica u ruralnom turizmu. Evo, kod nas kreću već idući tjedan. Baš je dosta velik interes, moram reći. Od predviđenih 20 sudionika po svakoj od tih dvodnevnih radionica, već smo evo punili sva mjesta, tako da eto, ljudi zaista iskazuju interes što se toga tiče. Također, nakon toga slijedi nam nabava ovih fotospotova, odnosno mjesta za slikanje. Neki će imati mobilne, neki fiksne. Ovi koji će imati mobilne mogu onda te svoje fotospotove nositi od lokacije do lokacije, ovisno o nekim manifestacijama koje održavaju i slično. Tako da, eto, i to je jedan vid promocije. Na kraju krajeva također odradili smo već i nabavu čitavog promotivnog materijala. Tako da eto, tu imamo recimo ruksake, boce, igrače, karte koje su recimo zanimljive zato što su koncipirane kao nekad popularna igra Trivial Pursuit. Dakle, ono, za svaku od 79 jedinica lokalne samouprave koje su u biti obuhvaćene ovim projektom, imamo po 4 pitanja, recimo vezano uz sport, povijest, kulturu i prirodu. I onda evo, i to je način na koji turisti zapravo mogu učiti o svim ovim područjima koja su obuhvaćena projektom, jer će te karte i sav drugi promotivni materijal biti na kraju krajeva distribuiran i po našim jedinicama lokalne samouprave, također po našim OPG-ovima, ali i po turističkim zajednicama na ovim našim područjima, za koje moram istaknuti da su nam zaista bili ovoga za sad zaista vjerni partneri i tako će nam biti i dalje u provedbi ovog
projekta? Naše područje ima zaista iznimno, iznimno veliki potencijal za ruralni turizam i mi sami radimo sada u sklopu projekta videomaterijale, dakle radimo 6 edukativnih i 6 promo filmića i za potrebe tih filmića hodamo po terenu i radimo istraživanje cijelog terena, radimo snimke i mi sami smo sada već otkrili neke stvari za koje nismo znali, a ovdje živimo, a imaju iznimno veliki turistički potencijal i jednostavno ljudi za njega ne znaju. Ne znaju čisto iz razloga što nigdje ne postoji na karti, nije označeno, nema marketinga, dakle ne reklamira se i u ovom segmentu zapravo želimo pomoći ljudima i našem području, tako da i ova web karta koja ide u sklopu projekta će uvelike tome pripomoći. Isto tako paralelno ćemo raditi na tome da sve te lokacije označimo na Google Mapsu, tako da svi slučajni prolaznici koji prolaze kroz ovo područje jer idu na more ili bilo gdje, imaju priliku odmah na Google karti vidjeti označene lokacije koje su zanimljive, kojih nažalost trenutno nema, u većini slučajeva nema. Najveći potencijal ovog područja je u pružanju jedinstvenog doživljaja turistu. Turisti danas traže doživljaj, traže nešto drugačije, mora su se već zasitili i kontinentalna Hrvatska ima izrazito veliki potencijal upravo za to, jer turist kad dođe i kad može doći na neki OPG, sudjelovati u berbi grožđa, sudjelovati u nekakvim poljoprivrednim radovima, izradi štrukli ili kuhanju ili nečemu, taj turist ode van, to jest vrati se doma sa hrpom pozitivnih dojmova, vrati se sa strahovito puno doživlja kojeg onda prenese drugima i na taj način još možda i najviše ljudi dozna za neku lokaciju i odluči također posjetiti i doživjeti isto. Tako da nadamo se da će naši gledatelji koji ovo gledaju isto dobiti nekakvu ideju, jer koliko god to našim ljudima bude možda zapravo i čudno i neobično, jer zašto bi netko, uvijek idu sa mišlju zašto bi netko došao kod mene brati grožđe kad je meni to teško, zašto bi netko došao nešto raditi, meni je to teško, ali zapravo su ljudi toga izrazito željni. Vidjeli smo i sami, nedavno je bilo u Hrvatskoj čuvanje ovci, cijepanje drva, dakle stvari koje su našim ljudima nešto što je svakodnevno, što svakodnevno rade, mogu ih naplatiti, jednostavno ih mogu naplatiti jer postoje turisti koji su spremni tako nešto raditi i za to platiti i nadam se, evo zaista, da će to naši ljudi shvatiti, da to što je njima nešto teško, vrlo rado će neko drugi napraviti i još im platiti za to. Pored Google karti, zainteresirani će sve turističke zanimljivosti s ovog područja moći pronaći i na jednom mjestu web stranici koja je u izradi. Tamo će se nalaziti pripadajuća web karta pomoću koje ćete moći otkriti sva skrivena blaga ruralnog turizma koja se nalaze na području koje obuhvaća ovih 6 lagova.